U maloj žutoj kući u ulici Rakoš bila je velika tišina. Čak su i stanari koji su redovito znali okupljati na dvorištu da bi glasno tračali prolazili sad na vrhovima prstiju ispred vrata krojača. Nemećeka sluškinje su nosile odjela i sagove na prašenje u najudaljeniji dio dvorišta, a i tamo su bile obazrive, samo da bolesnik ne čuje buku. Kad bi se sagovi znali čuditi, sad bi se baš iščuđavali nad tim što umjesto bijesnog lupanja danas dobivaju blage slabe udarce. I virkali su stanari kroz staklena vrata. Kako je dječačić? Svatko je dobivao odgovor, loše, jako loše. Dobre žene donosile su mu darove. Gospođo, primite ovo malo dobrog vina, ili ako ne vrijeđam, evo malo šećera. Mala plava žena koja je uplakanih oči otvarala vrata dobrodušnjima zahvaljivala je lijepo na darovima, ali mnogo koristi od njih nije sigurno imala. I govorila bi, ne jede siročić, već 2 dana jedva je prihvatio nekoliko žličica mlijeka. Oko 3 sata kući je došao krojač. Bio je u radinji, odakle je posao donio kući. Pažljivo tiho otvorio je vrata kuhinje i nije ništa ni pitao svoju suprugu. Samo ju je gledao i supruga je samo gledala njega. Odmah su se razumjeli, tiho su stajali jedno nasuprot drugome. Krojač nije ni spustio kaput koji je nosio preko ruke. Zatim su oboje na vrhovima prstiju ušli u sobu, gdje je dječačić ležao na krevetu. Jako se promijenio nekadašnji veseli vojnik Pavlove ulice. Sada tužni kapetan omršavio je, kosa mu je izrasla, lice upalo. Nije bio blijed, a to je i bilo najtužnije. Oba su mu obraza bila crvena. Nije to bilo zdravo crvenilo, bilo je to zračenje unutarnje vatre koja ga je već danima bez prestanka žarila. Zastali su pokraj drveta, bili su siroti jednostavni ljudi preko kojih je već prošlo mnogo nevolja, muka, žalosti, pa i nisu jadikovali. Samo su stajali oborenih glava i gledali u pod. Zatim krojač jako tiho upita, spava, žena se ne usudi izreći, samo glavom potvrdno kimne. Dječačić je naime sad već tako izgledao da se nije ni moglo znati spava li ili je budan. Stidljivo kucanje začuje se izvana, sa dvorišnih vrata. Možda je doktor, šapne žena. Muž joj reče, otvori vrata. Žena izađe i otvori vrata. Na pragu je stajao Boka. Na licu ženice pojavio se tužan osmijeh kad ugleda prijatelja svoga sina. Mogu li ući? Možeš, dijete moje uđe. Kako je? Nikako, loše. I ne čekajući odgovor uđe u sobu, žena za njim. Sad su utroje stajali pokraj kreveta. Jutre nisu rekli ni jednu riječ. Mali bolesnik kao da je osjetio da ga gledaju, da zbog njega šute, pa tiho polako otvori oči. Prvo jako tužno pogleda oca, zatim majku. Kad napokon spazi i Boku nasmiješi se jedva čujno, slabim glasom reče, ti si tu, Boka. Boka stupi bliže krevetu, ovdje sam, ovdje ćeš i ostati, ovdje, sve dok ne umrem. Boka nije znao što bi odgovorio, nasmiješi se prijatelju, a zatim kao da traži savjet.
Okrene se njegovoj majci, ali ona je već stajala okrenuta leđima i vrh pregače podigla k očima. Govoriš gluposti, sine, reče krojač i nakašlje se. Km. Govoriš gluposti, ali Erno Nemeček ovog se puta nije ni osvrnuo na to što mu govori otac. Gledao je boku i mahnuo glavom prema ocu. Oni ne znaju, reče. Sad se Boka javi. Kako ne bi znali? Znaju bolje nego ti. Bolesnik se pomakne, teškom mukom osloni na jastuk i sjedne. Nije podnosio da mu se pomaže. Podigne prst u zrak i ozbiljno reče. Ne vjerujem im što kažu, jer to samo u šali govore. Ja znam da ću umrijeti. Nije istina, rekao si, nije istina. Da, strogo ga pogleda, pa zar ja možda lažem? Umirivali su ga govoreći mu da nitko ne optužuje za laž, ali on je bio strog i zamjerio im što mu ne vjeruju. Odlučnog izraza lica izjavio je, pa dajem vam riječ da ću umrijeti. Kuće pazitelj progura glavu kroz vrata. Gospođo liječnik, kad liječnik uđe, svi ga s poštovanjem pozdrave. Bio je to vrlo strog stari gospodin. Ni riječ nije rekao, vrlo namrgođen kimnuo je glavom i krenuo ravno ka krevetu. Uhvatio je dječakovu ruku, zatim mu obrisao čelo. Onda je primakao glavu njegovim prsima i osluškivao. Žena nije mogla izdržati da ne pita. Molim gospodine, je li gore? Sad prvi put progovori liječnik. Ne. Ali to je jako čudno, rekao. Izgovorivši to, nije ni pogledao ženu. Zatim je uzeo šešir i krenuo. Krojač je uslužno potrčao da mu otvori vrata. Ispratit ću vas, gospodine doktore. Kad su bili u kuhinji, doktor da znak očima krojaču da zatvori vrata sobe. Krojač je slutio što to znači. Kad doktor hoće razgovarati sa njim, u 4 oka zatvori vrata. Sad je liječnikovo lice poprimilo nekakav prijateljski izraz. Gospodine Nemeček, reče mu, vi ste muškarac, vama mogu iskreno govoriti. Krojač obori glavu, ovaj dječačić neće dočekati jutro, može čak ni večer. Krojač se nije ni pomaknuo, tek je za nekoliko trenutaka počeo nijemo kimati glavom. Rekao sam to zbog toga, nastavi liječnik, što ste vi siromašan čovjek, bilo bi zlo da vas taj udarac neočekivano pogodi, pa bilo bi dobro da se pobrinete oko onog oko čega se obično u ovakvom trenutku brine. Gledao ga je još malo, a zatim mu iznenada stavi ruku na rame. Bog nek vas blagoslovi, za 1 ću se sat vratiti. Krojač to više nije čuo. Samo je zdurio pred sebe u čisto oribani kuhinski pod. Nije ni primijetio da je liječnik izašao. Samo mu se jedno vrtilo u glavi. Treba se pobrinuti oko nečega oko čega se obično u ovakvom trenutku brine. Što je mislio liječnik pod tim? Valjda ne na lijes. Otetura u sobu i sjedne na stolac. Nije mogao doći do riječi. Uzalud ga supruga pitala što je rekao doktor, samo je kimnuo. Sad kao da je neka radost odlila dječakovo lice, obrati se Boki. Čuj, Janoš, dođi ovamo. Boka ode do njega. Sjedni ovdje na rubu moga kreveta. Usudiš li se?
Kako se ne bih usudio? Pa zašto se ne bih usudio? Jer se možda bojiš da ću umreti, baš dok ti budeš sjedio uza me. Ali toga se ne trebaš bojati, jer kad ja osjetim da ću umreti, reći ću to. Sjedne kraj njega. No što hoćeš? Čuj, reče dječačić. Obrlivši ga oko vrata i primaknuvši se njegovom uhu kao da mu hoće reći neku veliku tajnu. Što je bilo s crnokošuljašima? Potukli smo ih, ali zatim su otišli u botanički vrt i održali skupštinu. Čekali su do kasno u noć, ali Ferijac nije došao. Zatim im je dosadilo čekanje i otišli su kući. Pa zašto nije došao Ferijac? Jer se stidio i znao je da će ga smijeniti jer je izgubio bitku. Zatim su nakon ručka ponovno održali skupštinu. Na ovu je došao Ferijac. Sinoć sam ga vidio ispred kuće. Tu? Da, pitao je kuće pazitelja. Jesi li bolje? Sada je Nemećek postao jako ponosan. Nije vjerovao svojim ušima. On sam. Prijalo mu je. Boka nastavi, pa kažem, imali su skupštinu na otoku i izbila je velika galama. Rasprava je bila užasna jer su svi htjeli svrgnuti Ferijaca. Samo su dvojica bila na njegovoj strani, Vender i Ščembenik. Pastori su bili jako protiv njih jer je stariji pastor htio biti vođa i to je bio kraj. Acu su oduzeli vodstvo, a za vođu izabrali starijeg pastora. Ali znaš što se dogodilo? Što? Dogodilo se da je kad su se napokon stišali i pronašli novog vođu, došao na otok stražar botaničkog vrta i rekao im da ravnatelj ne može više trpjeti ovu galamu i da ih izbacuje iz vrta, a otok će zatvoriti. Vrata su stavili na most. Na to se kapetan od srca nasmije. No ova ti je dobra, reče. I odakle to znaš? Konaj mi je pričao. Sad kad sam dolazio ovamo, susreo sam se sa njim. Išao je na grund jer je Kit udruga ponovno imala skupštinu. Na te riječi dječačić iskrivi lice, tiho reče. Njih više ne volim. Oni su mi malim slovima napisali ime. Boka požuri da ga umiri. Već su ispravili. Ne samo da su ispravili, nego su ti sve samim velikim slovima upisali u knjigu. Nemećek odrično zatrese glavom. To nije istina. To mi kažeš samo zato što sam bolestan, pa me želiš utješiti. Ma ne, kažem ti zbog toga što je to istina. Kunem se da je istina. Plavi mališan ponovno podigne svoj tanki prstić u zrak. Sad se već i na laž zaklinješ da bi me utješio. Ma, ne govori, vikne na njega. On kapetan na generala u punom značenju. Te riječi viknuo je na njega, što je na grundu bio stravičan grijeh, ali ovdje nije bio. Boka to otrpi sa smiješkom. Dobro reče, ako mi ne vjeruješ, začas ćeš se uvjeriti. Posebno su povelju napravili za tebe i ubrzo ćeš s njom biti ovdje. Donijet će je tebi, doći će cijela udruga, ali plavi mališan ni sada nije vjerovao. Kad vidim, onda ću povjerovati. Boka je slegnuo ramenima, mislio je i bolje da ne vjeruje. Barem će se više radovati kad ih vidi. Ali ovom je temom i nehotice uzrujao bolesnika, nepravda koja mu je
nanijela, kit udruga jako ga je boljela. Razjario se, vidiš, reče ružno je što su oni napravili sa mnom. Boka se više nije usudio govoriti jer se bojao da će ga još više uzrujati. Štoviše, kad ga je upitao zar nisam u pravu, odobrio mu je. Jesi, imaš pravo, a reče Nemeče, i sjedne na uzglavlje, a ja sam se borio i za njih kao i za ostale, da i njima ostane grund. Ja sam znao da se ne borim za sebe, jer ja i tako više nikad neću vidjeti grund. Ušutio je. Mučila ga je strašna misao da više neće vidjeti grund. Bio je dijete. Rado bi ostavio sve na ovoj zemlji, samo da ne mora ostaviti grund. Grund, taj dragi grund. I što se nije dogodilo tijekom cijele njegove bolesti. Sad mu na tu pomisao suze navru na oči. Ali nije se rasplakao od tuge, nego zbog nemoćnog bijesa protiv onog moćnog nečeg, što mu ne dopušta da još jednom ode u Pavlovu ulicu, pod utvrte pokraj kolibe. Sad mu je pala na pamet strojarnica, spremište za kola, dva velika duda, s kojih je obično brao listove za celea, jer je cele ima veliko uzgajalište dudovog svilca kod kuće, pa su mu trebali listovi duda, a cele je bio i kicoš, i celo je bilo žao uprljati svoje fino odijelo penjenjem na drvo, i cele je zato slao njega gore na dud, jer je on bio običan vojnik. Mislio je na suhonjavi željezni dimnjak koji je veselo pučkao i puhao prema čistom plavom nebu, bijele parne oblačiće koji su se brzo za tren raspršivali ni u što, i kao da je dovde čuo poznati piskavi zvuk koji pušta parna pila kad naiđe na cijepanicu i isjecka je nasitno, pocrveni mu lice, zabljesnu oči, poviče, želim ići na grund, i kako nitko nije odgovorio na taj uzvik ponovi, ali sad prkosnim, zahtjevajućim glasom, želim otići na grund. Boka mu uhvati ruku, ići ćeš idući tjedan, kad ozdraviš, ponovno ćeš doći. Ne, ustrajavao je, sad želim ići tamo, s mjesta, dajte mi odjeću, a na glavi ću staviti našu kapu. Gurne ruku pod jastuki pobjedničkoga lica, iščeprka odatle spoštenu crveno-zelenu kapu od koje se ni na tren nije razdvajao. Stavi je na glavu. Dajte mi odjeću. Otac mu tužno kaže, kad ozdraviš, Erno. Ali sad se već nije moglo nositi sa njim, koliko su to njegova bolesna pluća dala. Vikne, ja neću ozdraviti, ali sad se već nije moglo nositi sa njim, koliko su to njegova bolesna pluća dala. Vikne, ja neću ozdraviti, i budući da je to rekao zapovjednim tonom, nitko mu nije proturječio. Neću ozdraviti, vikne. Vi mi lažete, ja dobro znam da ću umreti. Ja ću umreti tamo gdje mi se sviđa. Ja želim ići na grund. Dakako o tome nije bilo ni riječi. Svi su se strčali oko njega, nagovarali ga, stišavali, objašnjavali mu sad ne možeš, ružno je vrijeme, idući tjedan. I opet su se vratili onim tužnim riječima.
koje su se već jedva usuđivali izgovarati. Kad ozdraviš, ali sve ih je redom opovrgavalo. Dok su govorili o ružnom vremenu, toplo svjetlo zasjelo je sunce u malom dvorištu, oživljujuće proljetno sunce jakih zraka, od kojeg svi dobivaju život, a od kojeg samo Nemećek nije mogao dobiti život. Sad ga je zbilja obuzela groznica. Divlje je mlatarao rukama, bio je crven, raširile su mu se male nosnice i držao je govor. Grund, vikao je, to je jedno cijelo carstvo, vi to ne znate, jer se vi još nikad niste borili za domovinu. Netko je kucao na vanjskim vratima. Žena izađe. Molim te, reći svome mužu, gospodin Čet neki bio je gradski službenik kojemu je Nemećekov otac šivao odijela. Kad ugleda krojača nervozno reče, što je s mojim smeđim odijelom, s dvostrukim kopčanjem. Iznutra se čuo žalosni govor. Odjeknula je truba i grund je bio sama prašina. Naprijed, naprijed, molim, reče krojač, ako veleštovani gospodin želi, može ga isprobati, ali vas moram zamoliti da izvolite tu u kuhinju, 1000 puta oprostite, jer je moj sinčić jako bolestan, leži unutra. Naprijed, naprijed. Odjekivao je iz sobe jedan promukao dječji glas, za sobom, potpuni juriš. Vidite li tamo crno košuljaše? Na čelu je ferijac sa srebrnim kopljem, a sad će me odmah baciti u vodu. Čet neki je slušao. Što je to? Viče siročić. Pa ako je bolestan, zašto viče? Krojač slegne ramenima. Već i nije bolestan. Molim, ide kraju u groznici, govori jadničak i iznese iz sobe jedan smeđi kaput s dvostrukim redom gumba, koji je bio prošiven bijelim koncem. Kad je otvorio vrata, čulo se tišina u rovovima. Pozor, sad dolaze, već su tu, trubaču, puhni u trubu. Napravi lijeva kod ruku, trata, trata, trata. I dovikne Boki, trubi i ti. I Boka je bio prisiljen napraviti lijeva kod ruku, pa su sad obojca trubili. Jedan umoran promukao, slavi dječji glas i jedan drugi zdravi glas, koji je međutim isto tako tužno zvučao. Boki su glas već gušile suze, ali je izdržao, ipak muški se držao i pravio se kao da i njemu trubljenje pričinja veselje. Žao mi je, reče gospodin Čet neki, dok je navlačio rukave, ali meni je jako potrebno ovo smeđe odijelo. Trata, trata, odjekivalo je iz sobe. Krojač mu navuče kaput i tiho počne razgovarati. Izvolite mirno stati, ispod pazuha me reže. Razumijem, molim. Trata, trata, ovaj je gumb visoko, prišijte ga niže, jer volim kad drub lijepo prilegne na prsa. Razumijem, veleštovani gospodine, svim snagama juriš naprijed, a ovaj rukav kao da je malo kraći. Ne mislim tako, ali pogledajte malo bolje. Svakom kaputu napravite jedan rukav kraći. To je problem s vama. Ma otkud je to moj problem? Pomisli krojač i naznači kredom rukav kaputa. Unutra je pak galama samo rasla i rasla. Ha ha, vikao je dječji glas.
Znači tu si. Sad stojiš tu predamnom, napokon sam te uhvatio, ti strašni vođo. No sad da vidimo tko je jači, stavite vate unutra, reče gospodin Četneki, u ramena, malo na prsa, malo s desna i s lijeva. Puf, strušio sam te na zemlju. Gospodin Četneki skine smeđi kaput, a krojač mu pridrži onaj u kojem je došao. Kad će biti gotov? Preko sutra, dobro, ali radite na njemu da ga ne dobijem ponovno, tek za tjedan dana. Imate li sad i nekog drugog posla? Samo kad mi dijete ne bi bilo bolesno. Veleštovani gospodine. Četneki slegne ramenima. To je tužno, meni je jako tužno, ali rekao sam, meni treba odijelo i toga vrlo žurno trebam. Primite ga se vi samo odmah. Krojač uzdahne. Pa primit ću ga se. Doviđenja, reče Četneki i udalji se veselo. Još s vrata dovikne jedanput, ali prionite odmah. Krojač prihvati lijepi smeđi kaput i pomisli na ono što mu je liječnik rekao. Treba se pobrinuti oko onoga oko čega se obično u ovakvom trenutku brine. Pa dobro, prionuo je odmah na posao. Tko zna za što će mu trebati novac koji će dobiti za ovaj smeđi kaput. Možda do stolara odluta ovih nekoliko forinta, do onog stolara koji pravi male lijesove, a gospodin Četneki ponosno će se košoperiti po korzu na Dunavskoj obali u novom odjelu. Vrati se u sobu i odmah se prihvati šivanja. Sad već nije ni pogledavao na krevet, samo je hitro uzeo iglu i konac da brzo završi posao jer je posao svakako bio hitan. Treba će gospodinu Četneku, a možda će trebati i stolaru. S malim se kapetanom sada već nije moglo nositi. Skupio je snagu i stao na krevet. Duga spavača košulja dopirala mu je do gležnjeva. Na glavi mu je gordo nakrivljena u stranu stajala crveno-zelena kapa. Salutirao je. Sad je već hropčući govorio, a pogled mu je lutao nekud u prazninu. Pokorno javljam, gospodine generale, srušio sam na zemlju vođu crnokošuljaša. Molim promaknuće, gledajte me kao da sam već sada kapetan. Ja sam se borio za domovinu i ja sam umro za domovinu. Trara, trara, trubi kolnaj. Jednom rukom uhvati se za kraj kreveta. Bacite bombone, utvrde, haha, tamo je Janko, pazi Janko, i ti ćeš biti kapetan, Janko, i tebi neće malim slovima pisati ime. Fuj, vi ste dječaci, pakosna srca, zavidite mi jer me Boka voli i jer sam mu prijatelj ja, a ne vi. Cijela kitudruga je jedna glupost. Istupam iz udruge Tihog pridoda. Molim da to uvedete u zapisnik. A krojač za svojim malim niskim stolom sad nije ni gledao, ni slušao. Okretno su mu jurili koščati prsti po tkanju kaputa. Sjevala je igla na prstak na krevet. Ne bi pogledao ni za Boga. Bojao se da će ga odjednom proći volja za sve
ako slučajno pogleda tamo. Bacit će na pot Firis međi kaput gospodina Čet nekoga i pasti tamo kraj svoga sinčića. Sad je kapetan sjedio na krevetu i šutljivo gledao u poplun. Boka ga tiho upita: umoran si? Ne, odgovori. Boka ga pokrije. Majka mu namjesti jastuk pod glavom. Sad budi tiho, odmori se. Pogledao je Boku, ali mu se u pogledu vidjelo da ne vidi. Napravi začuđeni izraz lica. Reče mu: oče. Ne, reče prigušenim glasom general. Ja nisam otac, ne prepoznaješ me. Ja sam Janoš Boka. Umornim glasom bez svijesti reče bolesnik za njim. Ja sam Janoš Boka. Sad nastaje druga tišina. Dječačić sklopi oči i dugo snažno uzdahne, kao da se sva bol svih tužnih ljudi stisnula u njegovoj maloj duši. Nastade tišina. Možda će zaspati, šapne mala plava žena, koja je već jedva stajala na nogama od stalnog bdjenja. Pustimo ga, odgovori šaptom Boka. Sjedoše na stranu, a otrcani zeleni kauč. Sad je i krojač prestao raditi. Spustio na koljena smeđi kaputi, pognuo glavu na niski stol. Svi su šutjeli i bila je sanjiva tišina. Čak bi se i let muhe mogao čuti. Kroz prozor se probio dječji glasovi iz dvorišta, kao da je vani bilo mnogo djece koja su tiho razgovarala. I najednom poznata riječ padne Boki u uho. Čuo je jedno ime koje je netko rekao šaptom: Barabaš. Ustane i na vrhovima prstiju izađe iz sobe. Kad otvori staklena vrata kuhinje i izađe na dvorište, ugleda poznata lica. Jedna hrpa dječaka Pavlove ulice stajala je bojažljivo u blizini vrata. Vi ste, da, šapne Veiz. Ovdje je cijela hit udruga. Što želite? Donijeli smo mu povelju u kojoj je crvenom tintom napisano da udruga od njega traži oprost i da smo u velikoj knjizi samim velikim slovima upisali njegovo ime. Tu je velika knjiga, a tu je i cijelo poslanstvo. Boka je vrtio glavom. Pa zar niste mogli doći prije? Zašto? Jer sad spava. Članovi hit udruge se pogledaju. Nismo mogli doći brže jer je bila velika prepirka tko će biti predsjednik poslanstva. Trajalo je pola sata dok smo izabrali Veiza. Žena se pojavi na pragu. Ne spava, reče. Sad se probudio. Dječaci su stajali ukočeno. Svi su bili prestrašeni. Uđite, djeco, reče žena. Može se siročić osvijesti kad vas spazi i otvori vrata. Pred njima uđu redom, zbunjeno s poštovanjem, kao da ulaze u crkvu. Već su vani, pred pragom, skinuli šešire i kad je posljednji tiho zatvorio vrata, ostali su već stajali na ulazu u sobu, njemo odajući poštovanje. Širom otvorenih očiju gledali su krojača, gledali su krevet. Krojač ni na to nije podigao glavu. Sakrio ju je dlanovima i šutio, nije plakao, samo je već bio jako umoran. Na krevetu je otvorenih očiju ležao kapetan, teško, duboko umoran. Na krevetu je otvorenih očiju ležao kapetan, teško, duboko dišući. Tanana mala usta bila su mu otvorena, ali nikoga nije prepoznao. On je sada možda već vidio takve stvari kakve se zemaljskim očima niti ne mogu vidjeti. Žena je gurnula dječake naprijed. Idite k njemu. Polako se
pokrenuše prema krevetu, ali teško su išli. Jedan je hrabri od drugoga. Hajde, idi ti naprijed, Barabaš reče, ti si predsjednik poslanstva, Vejs na to polako priđe krevetu. Ostali se prišuljavaju iza njega. Dječačić ih nije ni pogledao. Govori, šapne Barabaš. Vejs započne drhtavim glasom. Čuj, Nemećek, ali ga Nemećek nije čuo. Dahtao je i nepomično gledao prema zidu. Nemećek, ponovi Vejs, a plać mu se već skupljao u grlu. Barabaš mu šapne u uho. Nek meči, odgovori Vejs i obraduje se što je i toliko mogao reći bez plača. Zatim se sabere, duboko štovani gospodine kapetane, započe govor i izvadi jedan ispisani papir iz džepa. Kad smo se tu pojavili i ja kao predsjednik ovim u ime udruge jer mi smo pogriješili i mi od tebe molimo sada oprost. I u ovoj povelji tu je sve napisano. Okrene se, dvije su mu suze blistale u očima, ali službeni ton na radost dječaka nije napuštao ni za sva blaga ovog svijeta. Gospodine zapisničare, šapne okrenuvši se, dajte mi knjigu udruge. Lesik mu je uslužno preda. Vejs je bojažljivo spusti na rub kreveta i prelista po njoj do one stranice gdje je zapisnik. Pogledaj, reče bolesniku. To je to, bolesnikove se oči međutim polako zatvore. Čekali su, zatim Vejs ponovno reče, pogledaj. Nije odgovorio. Sad svi priđu bliže krevetu. Nemećekova se majka drhteći probije između djece. Nagne se nad dijete. Čuj, reče nekakvim stranim začuđenim drhtavim glasom. Svome suprugu on ne diše, spusti glavu na njegova prsa. Čuj, vikne sad glasno, ne obazirući se ni na što. Ne diše, dječaci se povuku, stajali su u jednom kutu male sobe, stisnuli jedan uz drugog. Knjiga udruge pala je s kreveta, otvorena kako ju je Vejs ostavio. Žena je sad već kričala, čuj, hladne su mu ruke. U velikoj prigušenoj tišini koja je uslijedila, a zatim tim riječima mogla se čuti kako krojač koji je dosada njemu nepomisleno sjedio na klupici pognuvši glave na ruke, odjednom poče jecati, tiho, jedva čujno kako to ozbiljni odrasli ljudi obično čine. A ramena su mu se trzala od plača i još je i sad pazio siromah na lijepi smeđi kaput gospodina Čenekija. Pustivši ga da mu sklizne s koljena kako suze ne bi kapale na njega, žena je grlila, ljubila malo mrtvo dijete, zatim klekla kraj kreveta u mali jastuk, ukopala lice pa zajecala i ona, a Erno Nemećek, tajnik, kit udruge, kapetan Grunda Pavlove ulice, u vječnoj tišini bijel poput zida sklopljenih očiju ležao je na leđima u krevetu. I sad je bilo sigurno da ne vidi ništa i ne čuje ništa od onog što se oko njega zbiva, jer su po vid i sluh kapetana Nemećeka došli anđeli i odveli ga tamo, gdje milozvučnu glazbu slušaju i svjetlosno blistavilo gledaju samo oni koji su bili poput kapetana Nemećeka. Kasno smo došli,
šapne Barabas. Boka je stajao nasred sobe, oborivši glavu, još je malo čas. Nekoliko minuta prije, dok je sjedio na rubu kreveta, jedva mogao zadržavati plać, a sad je u čudu osjetio da mu ne dolaze suze na oči, da ne može plakati. Zatim se osvrnuo s nekakvom neizmjernom prazninom u duši, spazi dječake povučene u kut. Ispred njih Vejz s poveljom u ruci, koju Nemeček više ne može vidjeti. Priđe im, idite lijepo kući, a oni siročići gotovo se obradovaše time da mogu otići odavde iz ove strane male sobe, gdje je njihov prijatelj ležao mrtav na krevetu. Jedan za drugim išuljali su se iz sobe u kuhinju, a iz kuhinje na osunčano dvorište. Posljednji je ostao Lesik. Namjerno je ostao posljednji kad su već svi bili vani na vrhovima prstiju. Prišao je krevetu, tiho se podigao knjigu udruge, pogledao je krevet i tihog malog kapetana. Zatim je i on izašao za ostalima na osunčano dvorište, na čijim su jadnim stabavcima cvrkutali veseli mali vrapci. Gledali su ptice, stajali na dvorištu, ništa nisu razumjeli. Znali su da im je prijatelj umro, ali smisao toga nisu znali. U čudu su gledali jedan drugoga. Kako to čine oni koji su se suočili sa nečim vrlo nerazumljivim, vrlo stranim, sa nečim što sada vide prvi put u svome životu. U sumrak pođe Boka ulicom. Trebao bi učiniti jer je sutra u školi težak dan. Velika lekcija iz latinskog. Već odavno nije odgovarao, pa je gotovo sigurno da će ga gospodin profesor Raz prozvati, ali nije imao volje za učenje. Gurnuo je knjigu i rječnik u stranu, te otišao od kuće. Bez cilja je tumarao ulicama, nekako je zabilazio Pavlovu ulicu i poznate predjele. Boljelo ga je srce pri pomisli da bi ponovno morao vidjeti Grund na današnji žalosni dan, ali kuda je god išao, posvuda ga je nešto podsjećalo na Nemečeka. Ulica Uloji, tu su se kladili utroje s Conakošem, kad su prvi put išli špionirati u botanički vrt. Ulica Kostelek, prisjetio se kako su jednog podneva nakon nastave zastali nasred ove ulice, a Nemeček je ozbiljno ispričao kako su im dan prije pastori oduzeli pikule u muzejskom vrtu. A s Conakošem je išao i do tvornice duhana i ušmrkao s rešetaka podrumskog prozora duhanski prah. Muzejsko područje, i odakle se okrenuo, osjećao je da ga što više zaobilazi Grund. Sve snažnije tamo vuče nekakav bolni osjećaj, a kad je zatim najednom odlučio da ide bez oklijevanja ravno hrabro na Grund, nekakva mu je lakoća ispunila dušu. Žurio je da što prije stigne tamo, i što se bliže primicao njihovom carstvu, to je veći bio spokoj koji mu je preplavio srce u Marijinoj. U Marijinoj je ulici to već tako snažno osjetilo da je potrčao samo da što prije stigne. I kad je kroz sve gušću tamu stigao do raskrižja i ugledao dobro poznati sivi plot, zalupalo mu je srce. Morao je stati, sad nije imao zbog čega žuriti.
Sad je već tu, laganim koracima približavao se Grundu, čija su mala vrata bila otvorena. Pred vratima pušio je Julu Janko, oslonjen na daščani plot. Kad je spazio Boku, mahnuo mu je nasmijano. Potukli smo ih. Boka odgovori žalosnim osmijehom, ali Janko padne u vatru. Potukli smo ih. Izbacili, iščerali. Da reče tiho general. Zatim je stao ispred Slovaka, jedno vrijeme šutio pa rekao: znate li, Janko, što se dogodilo? Što? Umro je Nemeček. Slovak se zagleda u njega, izvadi Lulu iz usta. Koji Nemeček? Upita. Onaj plavi mališan. Aha, reče Slovak i vrati Lulu u usta. Siromah. Boka uđe na vrata. Sada je veliki prazni komad gradske zemlje koji je bio svjedokom tolikih veselih trenutaka tiho mirovao pred njim. Polako prijeđe preko njega i stigne do rova. Još su vidjeli tragovi borbe. Pjesak je bio pun otisaka stopala. Ponegdje se izbačena zemlja strušila u jarak. Kad su dječaci iz njega izletjeli na juriš, mračne crne stajale su jedna kraj druge naslage drva s utvrdama na vrhovima, čiji su zidovi sa strane bili posuti njihovim vlastitim barutom, pijeskom. Sjeo je general na hrpu zemlje i podupro dlanovima bradu. Sad je bilo tiho na Grundu. Mali se željezni dimljak hladio i čekao jutro kad će vrijedne ruke ponovno ložiti pod njim. Mirovala je i pila, a mala kuća spavala je među propupalom divljom lozom. Izdaleka kao da odjekuje u snu, čula se vreba grada. Kola su jurcala, ljudi vikali odande, a s nekog stražnjeg prozora susjedne kuće, gdje je možda bila kuhinja i gdje je još gorjela svjetiljka, veseli zvuk pjesme letio je pred njemu. Neka je služavka pjevala. Uspravi se Boka i pođe postrance prema kolibi. Zastane na onome mjestu gdje je Nemeček oborio Ferija Aca, kao nekad davno David Golijata. Nagane se k zemlji i potraži tragove dragih stopala, koji će isto tako nestati iz pijeska, kao što je njegov mali prijatelj nestao iz ovog zemaljskog svijeta. Pretraživao je zemlju na tome mjestu, ali tragove nije vidio na njoj, a prepoznao bi tragove Nemečekovih malih stopala. Ta oni su bili tam tako maleni da su još i crnokošuljaši blenuli kad su u ruševini botaničkog vrta ugledali otiske njegovih cipela, koji su bili manji i od Vedaurovih, onog znamenitog dana. Sve uzdahom krene dalje, ode do utvrde broj 3, na kojoj je prvi put plavi mališan vidio Ferija Aca. Ovaj ga je pogledao i viknuo mu: bojiš li se, Nemeček? Umoran je bio general i dušu i tijelo smlavio mu je današnji dan. Teturao je kao da se napio jakog vina. S velikom mukom popeo se na drugu utvrdu i sakrio u nju. Ovdje ga barem nitko ne vidi, nitko mu ne smeta. Može prizivati iz sjećanje drage uspomene, a možda bi se mogao i isplakati kad bi samo mogao plakati. Povjetarac donese glasove do njega
pogleda se utvrde i spazi dvije tamne prilike ispred kolibe. U mraku ih nije prepoznao, pa je slušao, ne bi li ih prepoznao po glasovima. Dva su dječaka tiho razgovarala. Čuj Barabaš, reče jedan, sad smo ovdje na mjestu gdje je siroti Nemeček spasio carstvo. Šutjeli su, zatim se čulo, čuj Barabaš, pomirimo se sada ovdje, ali zauvijek i istinski. Nema smisla da se ljutimo jedan na drugog. Dobro, reče tronuto Barabaš, ja ću se pomiriti s tobom. Zato smo i došli ovamo. Opet tišina. Njemo su stajali jedan nasuprot drugome. Obojca su čekali da onaj drugi počne. Napokon se oglasi Kolnaj. Pa zdravo, Barabaš mu ganuto odgovori. Pa zdravo. Rukuj se, dugo su stajali tako s rukom u ruci. Zatim nisu rekli više niti jednu riječ. Samo su se zagrlili i to se dogodilo, to se čulo, zbilo. Boka ih je gledao odozgo i iz utvrde, ali nije se odao i on je htio ostati sam i zato je i pomislio zašto bi ih dovraga ometao. Zatim su tiho razgovarajući dvojica dječaka prošla prema Pavlovoj ulici. Barabaš reče, za sutra treba učiti latinski. Da, reče Kolnaj, lako je tebi, uzdahne Barabaš. Ti si jučer odgovarao, ali ja već davno nisam odgovarao, ovih sam dana ja na redu. Kolnaj reče, pazi, u drugom poglavlju treba izostaviti redove od 10. do 23. Jesi li to obilježio u knjizi? Nisam. Pa nećeš valjda učiti i ono što ne treba. Idem sad k tebi, da ti pokažem. Dobro, evo, ovima se već lekcija vrti u glavima. Ovi su brzo zaboravili ako je Nemeček umro. U životu su, zato gospodin profesor Raz, u životu je i latinska lekcija, a pogotovo su oni u životu. Odgegali su se, nestali u tami i sad je napokon sam samcat ostao Boka, ali nije bio miran u utvrdi, a već je bilo kasno. S Joževarske crkve lebdio je blagi zvuk zona. Sišao je s utvrde i stao pokraj kolibe. Vidio je kako se Janko vraća od malih vrata s Pavlove ulice prema kolibi. Vrteći repom, njuškajući, trčao je pokraj njega Hektor. Pričekao ih je. No, reče Slovak, mlađi gospodin ne ide kući, evo već idem, odgovori Boka. Ponovno se naceri Slovak. Kući dobra topla večer. Dobra topla večer, ponovi mehanički Boka i pomisli kako i u ulici Rakoš kod sirotih Krojarčevih sjedi sada za večerom dvoje malih ljudi, Krojač i njegova supruga, a u sobi gore svijeće. I tamo je gospodin Čeneki s lijepim smeđim kaputom s dvostrukim kopčanjem. Tako slučajno zaviri u kolibu, spazi čudan alat, prislonjen o daščani zid, obruče crveno-bijele limene ploče, onakve kolutove kakvim željezničari daju znak kad se brži vlak pojavi ispred njihove kućice i neku tronogu napravu, koja je na vrhu imala žutu bakrenu cijev i u bijelo obojene pritke. Što je ovo, upita. Janko pogleda unutra. Ovo pripada gospodinu inženjeru. Kakvom gospodinu inženjeru? Gospodinu
građevinskom inženjeru. Boki strahovito zalupa srce. Građevinskom inženjeru. Što on hoće ovdje? Janko povuče jednom iz lule. Gradit će ovdje, da. U ponedjeljak dolaze radnici pogledati grud, napraviti podrum, temelj. Što? Vikne Boka. Ovdje će graditi kuću. Kuću, reče Slovak ravnodušno. Veliku trokatnu kuću. Kuću. Vlasnik grunda želi da se napravi kuća. Na to Slovak uđe u kolibu. Boki se cijeli svijet zavrtio pred očima. Sad mu već izbiju suze na oči. Trčao je, zatim jurio prema vratima. Pobjeći odavde, od ovog nevjernog komada zemlje, koji su oni s toliko patnje, s toliko junaštva branili, a koji ih sada nevjerno ostavlja da bi jednu veliku kućerinu za iznajmljivanje prihvatio na svoja leđa za sva vremena. S vrata se osvrne još jedanput, kao netko tko zauvijek napušta dom. I u tu veliku bol koja mu na to pomisao stisne srce, umiješa se samo jedna kapljica, samo jedna vrlo mala utjeha. Ako već siroti Neviček nije mogao dočekati da može primiti poslanstvo hit udruge što je tražio od njega oprost, barem ni ovo nije dočekao, da mu oduzmu domovinu za koju je umro. A kad je idućeg dana cijeli razred u njemoj blagdanskoj tišini sjedio na svom mjestu i kad je gospodin profesor Raz ozbiljnim koracima lagano blagdanski došao do katedre kako bi se odatle u velikoj tišini blagim glasom spomenuo Erno Nevičeka i pozvao cijeli razred da se sutra poslijepodne u 3 svi u crnom i barem tamnom odjelu okupe u ulici Rakoš. Janoš Boko je ozbiljno gledao Freda se i sad mu se prvi put u njegovoj jednostavnoj dječjoj duši počela javljati slutnja, što je zapravo život čiji smo svi mi nekad žalosni, nekad veseli borci i sluge.